Dragi gledatelji, sve vas lijepo pozdravljamo. Uz ovaj predivan glas i upaljenu svijeću na kamenitim vratima, svi se nadamo puno ljepšim danima. No u našem spomenaru danas je itekako lijepi dan i želimo to podijeliti sa vama. Vjerujem da ste već i prepoznali našu gošću po njenom prekrasnom glasu, a osim toga donijela je i puno radosti sa skupinom Riva davne 1989. godine kada smo pobijedili na Eurosongu. Nakon toga izvoljeli smo i sve njene pjesme, a danas ona podučava pjevanju sve generacije. Radujemo se što je danas u društvu, u našem spomenaru, naša draga Emilija Kokić. Emilija, dobro nam došla. Dobar dan, mir na tebi gledateljima. Znaš kako, mislim, nakon ovako tvoje lijepe najave, samo sam se ovako opuštala ispod ove palme i onako skoro sam se zaspala. Ne, onako mi je toplo oko srca, hvala ti. Hvala tebi. Evo vidiš, u stvari izgleda kao jedan mali životopis, a malo smo toga rekli. Da, malo smo toga rekli. Svaki put ono pomislim, jako dobro, naravno znam da je to bila 89. godina, iz današnje perspektive, ono, pa čekaj malo, jeste sigurna da je bila ta godina? Stvarno zvuči jako daleko, ali obzirom da ja tako i tako imam problem s godinama, ne doživljavam ih realno, svako malo me onako stvarnost probudi, pa daj to uzmi u obzir kao da, ipak su godine neumoljive, tako i kako je. Tako je. Evo, puno si nam puno sreće tada donijela. Nama Hrvatima malo u stvari treba, jer da svi smo nekako tada to slavili. Mi ćemo naravno još i govoriti o tim danima, ali evo, spomenuli smo i svijeću ovih dana i svi se dosta ovako smo izdruženi u molitvama. Kako se ti evo osjećaš, kako proživljavaš ove dane i sve ovo što se događa u našoj domovini? Pa mislim teško, kao i gotovo svi ljudi. Ovo je stvarno jako teška godina iza nas. Ne znam da li postoji iti jedna osoba koju nije dotakla ili pandemija ili nas koji živimo u ovim dijelovima potres. Ja osobno potres doživljavam puno teže i puno gore nego koronu. Iz nekog razloga vjerojatno spadam u tu vrstu ili senzibilnih ili ljudi koji imaju pod navodnicima problem sa osjećajem sigurnosti. Samo mi nemoj tlo pod nogama, želim biti na sigurnom, želim biti u toplom i u sigurnom. Naravno, potres je meni apsolutno nešto što me izbaci iz moje normalne zone. O ljudima, sve što se dogodilo na Banovini, mislim, strašno. A dobra stvar u cijeloj priči je taj osjećaj ljudskosti koji se dogodio i ta pomoć i to veliko srce kad ljudi nemaju vremena razmišljati, nemaju vremena pod navodnicima, nego sjednu, pokrenu se, idu pomoć ljudima. Mislim da je to toliko lijepo. I to zajedništvo, ta ljubav, ta potreba da se pomogne nekom kome je pomoć potrebna je nešto što svaki put, evo, i sad imam osjećaj da se kontroliram, da lijepo je.
Lijepo je, lijepo je. Evo, mi postoje zato i ovakve emisije. Uvijek je u biti i nezahvalno kada su u pitanju zabavne emisije, a mnogima nije u stvari do zabave. Da. Ali opet je potrebno nekako malo i te misli odagnati. Je. Jel da moramo taj negdje optimizam zato pronaći? Zato služi spomenar. Zato služi spomenar. Da se sjetimo svega tako onoga je. Od kad smo bili mali, pa kad smo odrastali. Hvala ti još jedan put što si me pozvala. Hvala. Emisija ti jako lijepa. Hvala ti puno. Emilija, evo, mi ćemo zato danas probati i razgovorom i pjesmama nekako prizvati bolje i ljepše raspoloženje. Ali evo, možemo se još malo možda i zaustaviti kad vidimo koliko je u stvari pjesma davala ljudima i snage ovih dana. Uvijek se nekako hvatamo za tu pjesmu kao neki pjev duše koji nas u stvari jača, snaži u ovakvim vremenima. Pa naravno, mislim, pjesma sama po sebi nije samo melodija i samo tekst, nego poruka koja želi biti odaslana. Najčešće, naravno, svi mi koji se profesionalno bavimo pjevanjem, neko više, neko manje, uspije svojom interpretacijom prodrijet do srca ljudi. Tako da, to je vjerojatno razlog zašto nas to onako direktno kao strelica zgrabi, odnosno utopli, odnosno da taj osjećaj da nas na neki način liječi, na neki način ispaja i sve te neke lijepe emocije koje nas kao ljude čine ljudima, nas zaokružuje u toj pjesmi kao samo pjesma, a debelo nije samo pjesma, nego jako puno poruka koje se kriju ispod toga. Čime sam te zaslužila, ti si mi najveći dala neba. Čime sam zaslužila da imam sve što mi treba. Čime sam te zaslužila. Često naša završi, a znam, ova ljubav neće, a znam, ova ljubav neće. Spomenuli smo, dakle, 80. lude 80. godine i danas ja pozdravljam posebno ovako sve, svu generaciju 80. godina. Pa evo, možeš li nam možda malo ovako povući paralelu, možda je nezahvalno usporediti, pogotovo mlađa generacija veli, ja uvijek nekako stari, to smo mi našima govorili, nemojte nam dirati naše vrijeme, svaki ima svoje vrijeme, ali evo, veliki uspjeh si i postigla u to doba sa grupom Riva. No evo, kakve su po tebi bile 80. Koliko se toga promijenilo od 80. pa evo danas do 2021. Jesmo li nešto dobili, a nešto izgubili i što to ako jesmo? Ja imam osjećaj kao da je to bio neki moj drugi život. I kao da sam se onako, kad pogledam neki video ili nešto iz tog perioda, stvarno ne mogu to nikako usporediti sa vremenima s kojima živim. Na primjer, banalni primjer. Sad dok sam dolazila na snimanje, ja sam najnormalnije upisala adresu i navigacija me dovela na mjesto snimanja. Za razliku od 90. godine kad smo bili u Americi, nisam imala mobitel. Iz nekog razloga, da ti sad ne prepričavam što se dogodilo, morala sam ostati duže u Americi nego ostatak benda. Moja majka je umirala od straha jer nisam joj se baš mogla javiti svakih 5 minuta. I da li je sve u redu? Znači, od tih komunikacijskih stvari do svega, mislim, što je drugačije po pitanju posla, pjesama. Sad svaki ima svoju web stranicu preko društvenih mreža. Ma mislim, ogromno se sve promijenilo. Tako da, ako me pitaš gdje je bilo bolje, pretpostavljam da bi to bilo nekakvo logično pitanje. Ja se ne bi vraćala nazad. Meni se sviđa ovo vrijeme u kojem sad živimo, iako je nesigurno, iako za sobom povlači velike izazove. Ali valjda je to nekako u skladu s mojom prirodom. Ja volim izazove, volim istraživati, volim nove stvari. Uh-huh.
Jel evo, baš smo slušali ovako moje kolege i ja tvoje pjesme i uvijek nas nekako, mi koji smo dakle generacija 80-ih godina, baš nas pjesme vrate. Uvijek kažemo, ajme, zašto su tako pjesme bile drugačije? Pa nismo sigurni jesu li to naše emocije, jesu li to pjesme, ali nešto je bilo drugačije. Poveznica je. Da. Znači, taj dio apsolutno razumijem. Ja sam odrasla u Cirihu i mi smo putovali, naravno, na ljetne i zimske praznike u Zadar. I to putovanje iz Ciriha do Zadra, moji roditelji su slušali ABBA. Uh-huh, i ABBA, meni tako. Je djetinjstvo ABBA. Uh-huh. Znači svaki put kad čujem ABBA, ja meni tako da razumijem taj dio. Dancing Queen, Money Money. Sve znam na pamet, od početka do kraja sve. Da. Evo, a prije priče o Emilijinom djetinjstvu mi ćemo se vratiti u 80. godine i vidjet ćemo kakva je naša Emilija bila kao mlada djevojka, poslušna ili možda manje poslušna. Vidjet ćemo pjesmu. Meni mama ne da da, pričam sa dječacima. Meni mama ne da to, kaže da je opasno. Meni mama ne da da, pričam sa dječacima. Meni mama ne da to, jer kaže da je opasno. Ona liči na dobro anđela, o baš dobro izgleda. Mama ne rađa takva koljena, dva puta godina, prije svakog sna ispod jorgana napišem joj stih ili dva, al svakom su naletim na nju, ta djevojka me proganja. Meni mama ne da da, pričam sa dječacima. Meni mama ne da to, kaže da je opasno. Emilija, mi ćemo sada od tvoje ovako mladosti, ja mislim da si tada koliko imala, 18 ili 19 godina? Ne, 20 godina. A, 20, par dobro. Godina prije mog rođendana se dogodila pobjeda na Eurosongu, znači uh-huh. 21 uh-huh. zapravo se ima. Uh-huh. Ali mi ćemo se ipak malo vratiti u rikverc, kako još bi rekli, žargon, još nazad, jer evo i sama si spomenula, sigurno je tvoja priča o djetinjstvu vrlo zanimljiva, jer spomenula si Zadar, a mi naravno pozdravljamo iz sveg srca grad Zadar, ali spomenula si i Švicarsku. Pa onda, gdje si ti to odrasla? U Zadru ili u Švicarskoj? I u Zadru i u Švicarskoj. Uh-huh. Dakle, rođena sam u Zadru. Spadam u onu djecu čiji otac je morao otići negdje da bi osigurao obitelji bolji život. I u nekom periodu se ipak ispostavilo da bi bilo dobro da ipak obitelj bude zajedno. Pa smo mama i ja došli u Cirih. Tamo sam išla u vrtić da bi naučila jezik. A obzirom da to kad si dijete ide sve jako brzo, tako sam ja za tren progovorila njemački i upisala se redovno najnormalnije u školu, išla tamo u školu. I onda je nakon određenog broja godina tata zaključio da bi bilo bez veze da sad mi tu budemo, da će njemu veći razlog biti da se on što prije vrati, da mi ipak se vratimo nazad u Zadar, da ipak odrastem u zemlji u kojoj sam i rođena. Uh-huh. Jer naravno da sam počela sve više i više govoriti njemački i u kući. Mislim, kad si dijete, to je normalna stvar. I to je njemu bilo ne baš prihvatljivo. Tako smo se ipak vratili u Zadar. Ja sam nastavila osnovnu školu i srednju u Zadru. Kada si otkrila svoj glazbeni talent ili je netko drugi otkrio ili su pak bili neki posve drugi snovi koje si sanjala? Što si sanjala i što još uvijek sanjaš? Moj talent, iako u obitelji nemamo baš ljudi koji su talentirani na tom glazbenom polju, tako da sam ja bila čudna ovčica u obitelji. Primijetili su mama i brat da kad bi gledala televiziju da bi počela imitirati pjevačice koje bi ja gledala i onda bi ja to izimitirala, uzela bi kuhaču ili neku četku ili nešto i hop na stol, mislim otkud na stol, ne znam. I po njihovim reakcijama, oni su umirali od smijeha, ja sam valjda bila dijete kad naravno pjeva, smiješna, slatka, ne znam.
I onda sam shvatila njima to nešto fora, to ja kad nešto tu imitiram i pjevam da je to baš nešto dobro. I na takav način sam dobila zapravo i podršku i viđenost. Osjećala sam da je to nešto dobro. I tako da bih rekla da je to bio početak nekakvog mog pjevačkog otkrivanja mog nekakvog talenta. A sve ovo ostalo dogodilo se zapravo kasnije. Kad su me kao mladu pjevačicu poslali na festival mladih pjevača. Uh-huh. I tu sam pobjedila prvi put, emisija se zvala Demo X. Onda sam pobjedila drugi put, pa treći put je bilo, znači, svi pobjednici koji su pobjeđivali na tom festivalu zadnjih 10 godina, pa sam treći put pobjedila. I to je čuo Rajko Dujmić, da uh-huh. ima neka cura iz Zadra koja nešto kao pobjeđuje, i tu zapravo smo se sreli i spojili. Evo, ti si baš sad meni ovako lijepo ukrala pitanje. Ukrala sam ti. Sve pričam i kužim da ti kradem, da bolje da... Vidjela si onaj sjev u očima. Jesam. Šali se, ali evo, baš mi je ovo bilo zanimljivo pronaći taj podatak koji, evo, do možda neki dan i nisam znala. Malo ovako istražujući, čitajući o tebi sam ga naišla, dakle, na njega, da si zaista bila ovako jedno pobjedničko dijete. Pa vjerojatno si onda, tako si nam nekako, koje možda pravi izraz, onako cool i ležerno djelovala na Eurosongu kad si pobjedila, možda si se i navikla na sve te pobjede. Pa ne bi rekla. Mislim, ipak odlazak na Eurosong, mislim, benda koji nema takvih iskustava, uh-huh. nema iskustava, mi nismo imali iskustva nastupati na velikim festivalima, pogotovo ne u live emisijama gdje nemamo mogućnost popravljanja pogreške i snimanja ponovo. Tako da jesam, osjećala sam naravno nesigurnost, ali imali smo fantastičan tim, ljudi su nam jako puno pomagali. Uh-huh. I na Eurosong smo došli tjedan dana prije, svaki dan smo imali probe, točno smo znali iz koje kuta nas koja kamera snima, gledali bi na snimke probe, uh-huh. pa bi mogli korigirati ako nam nešto nije bilo kako smo mi željeli da bude. Tako da se čovjek nakon tjedan dana navikne i na pozornicu i na te probe i na sve te uvjete. Uh-huh. A na samom nastupu vrlo jaka rasvjeta je bila, naravno i reflektori koji su ti tukli direktno u oči, ja publiku zapravo uopće nisam vidjela. Što tako, možda nije loše. Fantastično, da. Ja sam imala osjećaj kao da pijam u svom dnevnom boravku. Tek kasnije sam shvatila da je to zapravo bila velika odgovornost i naravno da nije mala stvar nastupati uh-huh. live u takvoj jednoj emisiji i na takvoj jednom festivalu. Tako, po moju sreću sve je prošlo jako mm-hmm. dobro. Ostalo znate. Ostalo je povijest. Da. A mi ćemo se zato danas prisjetiti i te povijesti i čuti i vidjeti pjesmu Rock Me Baby. Emilija, mi ćemo još malo nastaviti priču o Eurosongu. Nekako mi se čini da ljudi ga možda malo ovako i neopravdano ponekad kritiziraju. Istina je da ima svega, što možda i nije i gledljivo puno puta. Neki kažu i parada kiča, neki vole pogledati dobre pjesme. Puno toga promijenilo, ali mislim da svi nekako potajno, baš zato što imamo taj pobjednički duh i kao Hrvati i volimo pjevati, raspjevani smo narod, da nekako volimo pratiti Eurosong i naše izvođače. Međutim, već dugo godina nemamo uspjeha. Čini mi se da se jako puno trudimo, a onda da baš sav taj trud nekako je možda i previše nekako siloviti, kao da nekako ubije tu radost pjesme, kao da nismo možda dovoljno opušteni. U čemu je problem da ne možemo doći do uspjeha u tvojem viđenju? Kad bi to čovjek mogao biti pametan i kad bi postavila nekakva formula ili recept, da. Vjerojatno bi on već odavno bio napisan. Međutim, formula stvarno ne postoji, zato što ima momenata koji su čista sreća.
često se neke stvari moraju na neki način poklopiti i dogodi se, ne znam po kojem sistemu, nema tu nikakvog pravila. Međutim, što se tiče same pjesme i odabira izvođača, tu bi rekla da mora se dogoditi ovo što se nama dogodilo. Znači, to je bila pjesma za nas, za moj tip vokala. Ja sam imala određeni styling, mislim, prije 30 godina mi smo izgledali ultramoderno. Znači, pazilo se na svaki detalj, još tad. Dakle, danas, kako je sve ovo ubrzano i konzumerizam i sve se jako brzo troši i konzumira, naravno da izvođači u te 3 minute koliko imaju vremena na samom nastupu moraju učiniti što god imaju kao adut, ne bi li privukli pozornost na sebe. Zato se događaju i da je ljudi pređu granicu, da nešto nije ukusno ili ljudima, kao što si rekla, gledljivo. Ja? Mm-hmm. I jednostavno, teško je pronaći pravu mjeru da bude i pjesma, i izvođač, i scenski nastup, i vizualni dojam, mm-hmm. i doživljaj, znači kompletno pjesme tog nastupa, da sve bude onako kao jedan fantastičan pečat. Mm-hmm. I onda se događaju krajnosti, znači imate ili ljude koji su jako isproducirani, pjesme su nabrijane, sve lola. Onda imate čovjeka koji ono otpjeva doslovno ono, mirno svoju pjesmu bez velike pompe i pobjede. Mislim, ima. To sam te baš htjela pitati, da. Vidjeli smo da je nekako baš ta formula, opet, zato sam možda rekla ovu riječ, kao da nekako, bar sam ja takav dojam stekla, da se silovito trudimo, pa da svakakve kombinacije radimo, od pjesama do izvođača, do toga kako će scenski nastup izgledati, da. I na kraju evo dođe ovako jedan običan čovjek koji je malo drugačiji. Da. Tako da možda je nekad ipak više u jednostavnosti nego nekom... Pa mislim, kad sve skupa zbrojim i oduzmem, možda je baš autentičnost. Da, autentičnost plus moment sreće, spoj jednog i drugog. I trenutak, baš se mora dogoditi trenutak. Možda da je na te godine kad je on pobjedio, da je bilo više takvih pjesama, možda on ne bi iskočio. Mm-hmm. Da, puno se toga mora ustvari. Ali ako je sve jako isproducirano, onda dođe jedan takav, onda jako će biti primjećan. Mm-hmm. Ne znam, nema tu pameti stvarno, nema tu pameti, nema filozofije, ali u svakom slučaju ja bih voljela da svi ljudi koji predstavljaju Hrvatsku, da i autori i izvođači daju svoj maksimum i stvarno da se potrude. Mm-hmm. Volje li Eurosong ili ne, on je takav kakav je, preživio je, ljudi ga gledaju, vole ga, ma što god ko mislio o Eurosongu, ipak je televizijski atraktivan i ljudi ga prate. Ja moram ovako spomenuti i nešto što je meni na neki način obilježilo djetinjstvo. Em što smo te ovako svi slušali, moja generacija i naravno poslije grupu Riva, ali ti si se, evo sada si sama spomenula, pojavila u jednom vrlo, vrlo lijepom izdanju. Ja mislim da je i danas bi to bilo lijepo izdanje kako si ti tada izgledala. Nekako ispred toga vremena, jel da? Da, to baš je bilo. Znači, odjeću nam je radila Snježana Vego. Stvarno izgledalo sve scenski, vrlo moderno, vrlo vedro, veselo, mladenački, sa jednim šarmom. Izgledalo je kao da smo van vremena, zapravo van vremena, stopljeni s pjesmom. Ja? Mm-hmm. Tako da ona fantastično to, mislim, izdizajnirala i osmislila frizuru, ošišala me. Naravno, cijeli život sam s dugom kosom, sa čupavom kosom. Kad me gospođa Višnja Trusić ošišala i napravila taj pomalo japanski look, onako sve bilo jednostavno s tom frizurom, s tim šiškama. Sa srećom da me ošišala dovoljno ranije, da sam ja stigla isplakat sve suze. I svu tugu i sam jad. Ti kao ja, ni centimetar. Užas, ja sam bila u šoku. To je strašno bilo. Kako sam psihički teško to ponijela. Uglavnom, trebalo mi dosta vremena se naviknu na sebe. Znači, kad bi hodala po gradu i onda bi onako pogledala u izlog i vidim sebe. Užas. Kad je Snježana Vego vidjela
kako sam ja plakala nakon što sam ošišana. Ona je imala još dužu kosu od mene i sjela je, kaže, Višnja, šišaj, još kraće nego nju. I ona, ne, kad sam vidjela da će nju ošišati. Stvarno, žena ošiša skroz kratko. Što su sve ljudi radili, ne bili mi pomogli. Ali ne, ništa mi nije pomoglo. Ja sam i dalje uporno plakala za svojom kosom. Ali iako je to bilo fantastično. Fantastično, jer da. Evo, mi se moramo tu zaustaviti, jer ti znaš da si vjerojatno donijela jedan novi smjer u frizuri. Kako ne, a to su bile kokotice popularne, jel tako? I na kraju je moj suprug kokot i ja sam na neki način kokotica. Sve se lijepo poklopilo. Sve se poklopilo, da. Ali Emilija, ja ću ti ovako malo da se i našalimo reći što ne bi preporučila nijednom djetetu da radi. Dakle, moja kokotica tada u 4. razredu ili 5. moram zbrojati dobro godine. Dakle, bila je najviša na svijetu. Meni je žao da će to niko... Toliko sam mlaka stavljala na kokoticu da mi na kraju kosica ovako počela otpadati. Znači, koliko smo svi željeli biti kao Emilija Kokić, to, evo, to je stvarno bilo ludilo jedno. Stvari u šišanju, svi su pokušavali to tapirati. Jel? Tako je, tako je, tapirati, da. Emilija, evo, nakon što ste naravno pobijedili, svi smo odmah znali, i oni koji nisu znali za grupu Rivu, objavili ste i album sa prekrasnim pjesmama koji su dan danas ostale, pjevaju se. Međutim, ostaje onako pitanje u zraku, zašto niste ne dulje potrajali, nego zašto ste stvari tako kratko trajali? Da, zaboravljamo da se dogodio rat. Da. Mi smo tad imali ugovor sa menadžmentskom kućom iz Švicarske. Oni su nam bili menadžeri. Preko njih smo uspjeli dobiti dvije autorske pjesme koje nam je pisao Per Gessle, gitarista iz grupe Roxette. Producent nam je bio čovjek koji je producirao Bovija, Tinu Turner, Iggy Pop. Mislim, baš onako smo imali jednu lijepu mogućnost za internacionalnu priču. Onda se dogodi rat. I kaže nam menadžer, vi ne možete biti, mislim, ako želimo krenuti, morate se preseliti u Švicarsku, morate krenuti odavde. Taj osjećaj krivnje nismo mogli podnijeti. Mi znamo da mi u toj situaciji nismo mogli učiniti ništa. Ja nisam mogla stati na prvu liniju obrane grada. I taj osjećaj krivnje da smo otišli, da mi sad bezbrižno gradimo svoju karijeru dok je grad Zadar konkretno, mislim, u ratu jako loše prošao, stvarno. Konkretno, naša kuća bila izgranatirana i oštećena sa sve četiri strane. Tako da u toj situaciji ići graditi karijeru jednostavno nismo mogli. Evo, taj ljudski, ta savjest, mislim, ne znam kako bi to nazvala. Pokušavali jesmo, bili smo tad zapravo više i u Zagrebu, pokušavali smo balansirati. I, nažalost, nismo uspjeli. Od tad pa dalje je bend, radili smo jako puno humanitarnih, uglavnom svi koncerti su bili humanitarni. Kako smo mi bili velik pogon, imali smo velik razglas, rasvjetu, kombi, mislim, jedno vrijeme smo mogli to izdržati. Nakon toga više nismo mogli izdržati i odlučili smo napraviti pauzu dok se situacija malo ne smiri. Međutim, nažalost, predugo je trajalo. Dugo je trajalo i odlučili smo ipak ugasiti bend i sve nadajući se da će to biti na određeno vrijeme. U međuvremenu ja sam započela svoju solo karijeru i prva pjesma za koju sam objavila bila Javi se, koja i dan danas mislim slušana, ljudi je znaju. I taj cijeli album koji sam koji sam tad radila, zapravo sam imala jako puno uspješnica i tad sam započela svoju solističku karijeru i to je uzelo maha i bend više se nije okupio. Oh,
evo Emilija, sada si sama spomenula kako si se ipak odlučila na samostalnu karijeru koja zaista ovako lijepo je i duga i plodna. Ljudi su te nekako zaista od prvog dana publika toliko lijepo i prihvatila. No evo, meni je ovako baš zanimljivo što od samih početaka i od svih tvojih velikih hitova, pjesama u stvari koje su i ostale dan danas, nekako uvijek si bila i samozatajna. Još si tada bila jako mlada, sigurno su bili i menadžeri, ljudi koji se bave tim poslom reklame, marketinga. Je li te neko možda nagovarao i je li te neko uspio nagovoriti da ideš protiv sebe, protiv svojih osjećaja, ili si sama uspjela nekako se postaviti, odnosno predstaviti onako kakva i jesi? To je jako teško objasniti dok čovjek nema vlastito iskustvo. Znači, ja kao mlada osoba sa 21 godinu sam imala, kad smo doslovno preko noći postali megazvijezde. Megazvijezde znači da gdje god bi se pojavili, da bi ljudi htjeli autogram, htjeli bi se slikati, znači nema više privatnosti. Kad bi putovali, znači godinu dana smo imali taj status eurovizijskih pobjednika i bili smo naravno atraktivni gosti u svim televizijskim show programima. I tako smo mi putovali, naravno, i bili i gostovali po televizijama. Dočekivale bi nas limuzine sa šampanjcima, najluksuzniji hoteli. I ja sam tad već imala svijest da ja živim u svijetu koji nije realan. Ja sam znala da to nije realno. Negdje, neki dio mene je bio, ja bih rekla, poprilično dobro posložen. Željela sam zapravo zadržati stabilno tlo pod nogama. Vrlo brzo nakon toga se dogodilo to naglo triježnjenje, dogodio se rat. Znači, nakon toga, nakon svega toga, završiš u podrumu bez struje, bez vode, pod granatama, jel? Tako da ti emocionalni ups and downsi, kako sam to lijepo hrvatski rekla, jel? Su u mom životu baš onako su rastezali i natezali granice moje izdržljivosti. I tako da sam vjerojatno uspjela izbalansirati i razumjeti ko sam, što sam, gdje sam, da moj posao javne osobe je jedan dio mog života. Jedan dio, to nisam cijela ja. Ima mene još, ima i itekako postoji u meni vrlo snažno Emilija koja je vrlo prirodna, vrlo spontana, vrlo povezana sa prirodom, sa zemljom, sa životinjama. To je totalna suprotnost jednoj estradnoj javnoj osobi. I kažem, cijelo vrijeme se negdje rastežem između jedne i druge. Posebno su mi ovako drage tvoje pjesme koje dotiču dušu, ovako nježne, i baš nekako čini mi se da je odražavaju pravu tebe i sve ovo što si nam sada i rekla. Pa ćemo se mi sada prisjetiti jedne prekrasne pjesme, Moja ljubavi. Probala sam doći do tebe, htjela sam ući u srce tvoje, trudila se da sve od sebe, da budemo sretni nas dvoje. Probala sam reći što mislim, htjela sam ući u srce tvoje, al što god da smislim, nije dovoljno najdraže moje. Koliko mi fali
na samom početku najavila sam te i kao naravno našu poznatu pjevačicu, no međutim tu veliku ljubav prema pjevanju, prema glazbi i prema stvaranju odlučila si nekako podijeliti i prenijeti na mnoge generacije. I znam da je, evo, imaš inače školu pjevanja i da koja okuplja u stvari sve generacije. Čini mi se da je i specifično baš po tome. Da, to sam zapravo slučajno otkrila u sebi. Miljenkova, odnosno naša vjenčana kuma Melita Hrengek je bila gošća u Zvijezde pjevaju. I mentor joj je bio Giuliano koji je samo rekao pivaj. Ona kaže, ali ja ne znam kako, daj molim te, možeš mi ti nekako dati nekakav savjet osim pivaj, što bi možda mogla, kako bi mogla bolje, lakše savladati. Već, naravno, čim čovjek počne pjevati, odmah zna da možda ne diše dobro, da ti fali daha, da ti fali kontrole, da ti fali snage, da ti fali nečeg što imaš osjećaj da bi trebao čovjek malo učiti, jel? Tako da ona meni nakon toga rekla da bi zapravo baš trebala otvoriti školu pjevanja, da baš imam talent u prenošenju znanja. Uh-huh. S obzirom da ja jesam sama završila solo pjevanje, a scenskog iskustva imam itekako. Znači, uh-huh. Razmišljala sam, morala bi stvoriti program. Kakvu školu pjevanja bi ja voljela ići? I ja sam po tome skrojila zapravo i program i otvorila školu. Znači, za djecu je jedan program, za uzrast osnovna škola je drugi program, za studente, srednjoškolce i sve one koji baš jako žele tehnički unaprijediti svoj glas je drugčije. Imam ljude koji su u penziji, koji nisu do sada zbog života, zbog roditeljstva, zbog posla, mogli sebi dati priliku da se bave svojim ljubavima, svojim strastima, pjevanjem. Ja? Uh-huh. Sad su si dali priliku i energija i radost i atmosfera na satovima u toj grupici je fantastična. Uh-huh. Jer to je čista ljubav, čista strast, čista emocija koja izlazi iz ljudi. Uh-huh. Mislim, biramo pjesme koje se ljudima sviđaju, ja im pomažem da to savladaju. I obožavam svoju školu, obožavam mm-hmm. svoje polaznike. To znam, to sam osjetila puno puta dok smo se i prije čule i razgovarale. Ali evo, možeš li nama ovako običnim ljudima koji bi možda, vjerujem da bi neki gledatelji ili mnogi željeli naučiti pjevati, kakav je ovako sam proces? Evo, na primjer, ja dođem do tvoje škole, u Dubravi je škola, mm-hmm, tako? Sveučilištu, da. Sveučilištu Dubrava i pokucam na vrata. Tko me dočekuje? Ja! Ti me dočekuješ? Odlično, evo, idemo svi odmah. Znači, sad nećeš moći uopće vrata više otvoriti. Vjerujem da prije svega dolaze ljudi sa različitim pitanjima i željama, a s druge strane, kako onda izgleda taj cijeli postupak? Sigurno se prilagođavate ljudima. Da li možda dođe neko sa velikim ambicijama, neke mlade djevojke, ja želim biti zvijezda, želim biti najbolja pjevačica, a možda zaista, kao što kažeš, nekom treba da se oslobodi, da ovako, da ga nije sram zapjevati u društvu, jel da? Dakle, proces je takav da svi ljudi koji se prijave i žele se upisati, znači na početak školske godine, to bude u rujnu, onda imam uvodno predavanje gdje zapravo opisujem što škola radi, kakav je program, a to sve radim samo zbog toga da ljudi osjete moju energiju, da li im je to ok, da li misle da sam ja mentor za njih, da li im se to na kraju krajeva sviđa. Mm-hmm. Onda tražim od ljudi da čuno se predstave u rečenicu dvije, ko su, što su, kako se zovu. I tu već primijetim prvi problem. Prvi problem je trema. Mm-hmm. Znači, ako osoba ne može od treme izgovoriti svoje ime, ako osjetim da glas titra, mm-hmm. znači već vidim prvu barijeru. Mm-hmm. Nakon toga kreće rad u grupicama. I dalje ja ljude ne dovodim u situaciju da pjevaju pred grupicom ili predamnom, dok se oni ne umire, dok se ne oslobode, dok ne vide da sam ja beskrajno bezopasna i podržavajuća i da se stvore uvjeti povjerenja. Znači, čovjek koji ne zna da li ima sluha, koji ne zna da li je talentiran i nema samopouzdanja, naravno, treba mu vremena da uopće pusti glas, da ja uopće čujem. I tek tada malo po malo testiram intonaciju, testiram da vidim da li ljudi imaju osnovni talent. Jer ima ljudi koji stvarno nemaju talent, a misle da će u školi pjevanja naučiti. Ne mogu naučiti. Ja mislim da ne mogu svi ljudi naučiti pjevati. Mm-hmm.
baš imam primjer koji je meni fantastičan. Ako si daltonista, ja te ne mogu naučiti što je crveno, jer nemaš predispozicije da možeš vidjeti boje. Tako ako nemaš predispozicije da možeš otpjevati određene tonove, a da budu čisti, intonativno i precizni, ne možeš se baviti pjevanjem. Ne možeš sa metar i pol ići na trening i želiš biti košarkaš. Ne možeš. Tako i u pjevanju. Znači, nije baš tako jednostavno. E, onda idemo dalje. Dalje, znači da osluškujem što bi ljudi htjeli. Znači, ako se neko ozbiljnije želi baviti pjevanjem, onda apsolutno radimo na tehnici, radimo puno više na vokalnoj kondiciji. Ako neko ima ideju da je diva, da uopće ne zna o čemu se tu radi, zašto svijet još to nije prepoznao, onda ja zapravo ne podržavam takav stav. Isto kao što ne primam djecu ako vidim da dolaze roditelji koji imaju oni neispunjene ambicije, pa to pritišću dijete. Ja na nekakav način uvijek se uspijem izvući, kažem nešto da niko se ne osjeti povrijeđen, ali u principu ne radim nešto što mislim da nije dobro za dijete. I tako, malo po malo imam različitih slučajeva, različitih ljudi. Razgovor je jako važan. Pokušavam to uvijek svesti na neku razinu iza koje ja stojim. Ne samo kao mentor, nego osoba koja ima jako puno iskustva. I životnog, i kad kažem emocionalnu podršku mogu dati, jer mislim da je jako važno. Jako važno da osoba osjeti da je dobro došla, da osjeti da može, da osjeti da je podržavam i da ima povjerenje da ću pomoć da pronađe taj svoj glas. Znači, jako puno ljudi koji dolaze u školu pjevanja misle da je kruna da su kao neko. Znači, imaju ideju copy-paste. Svi bi htjeli pjevati ko Beyoncé ili ne znam, bit. Onda mi dosta vremena treba da, znači, vratim tu osobu tamo gdje ja mislim da je važno da je, a to je da izvuče sebe, da izvuče svoj glas, da izvuče ono što autentično svaka osoba je. Vjerujem da ti je najveća sreća kad zaista vidiš kad onako osobe propjevaju. Sad, propjevaju je vrlo širok pojam, ali svaki taj mali pomak koju osoba uspije, znači ton koji do jučer nije uspjela, savlada, ta sreća, ta radost, taj osjećaj uspješnosti, ja vrištim možda duplo više nego ta osoba, jer je meni to fascinantno. Meni je stvarno čast i blagoslov da mogu biti nekom na putu takve radosti, takvog osjećaja uspješnosti. Meni je to predivno. Vidjet ćemo danas i bar nekoliko isječaka sa završnih produkcija iz Emilijine škole pjevanja. Ja, života, ja sam ti, ja sam u nju. Da do njenog srca nađem put. Cilega života, moje tilo je bez nje. Kad sviće bez vode. Jednog dana duje, kad budeš dida ćeš reći, vidi kako je dida duje, lipo piva. Diva moja, ti si moj san, ti si moj san. Nikad ne znate ko vas sluša. I ko je u toj publici? Thank you.
Milija, sada su nam se malo stišale ptičice. Čula si kako lijepo pjevaju. Jesam, i zašto mi je prošlo kroz glavu? Da dolazi proljeće. Ne, nego mi je prošlo kroz glavu kako bi bilo dobro kad bi one došle u moju školu pjevanja i ne da one nauče pjevati, nego da ja naučim nešto od njih. Da one pokažu, u stvari, onaj prirodni, najljepši pjev. Da, da, da. Što je u stvari cilj svakog vjerojatno pjevača. Jel, tako, ovako. Autentično. Ali to, ptičice su ipak ptičice. No, ptičice uvijek ovako najradije pjevaju i cvrkuću o ljubavi, a mi smo čuli, evo, s koliko ti puno ljubavi pričaš. Cvrkućemo o školi. Cvrkućeš o školi. Da. Ali sada ćemo mi malo, evo, doći na tu lijepu, najljepšu temu, a to je tema ljubavi. I opet ćemo ostati na lijepim glasovima, jer, evo, tvoj suprug je naš poznati i odličan speaker kojeg toliko svi rado i volimo. Čak se mi ovako znamo na televiziji šaliti, pa daj to ljepše čitaj, pa dobro, ne možeš kao Miljenko Kokot. Ili probaj kako bi Miljenko Kokot. Ili probaj. Pa jesu li vas, ovako malo naravno da se šalim, ali jesu li vas na neki način ispojili glasovi? Ti ovako imaš prekrasan glas kao pjevačica, on kao speaker, ili nešto sasvim drugo? Sasvim drugo. Miljenko i ja imamo jednog zajedničkog prijatelja, to je jedno društvo, oni su bili kompaktni. Ja sam slučajno došla u to društvo, malo su me čudno gledali. Zašto? Pa zato što su me pokušavali izanalizirati kakva sam ja na televiziji, kakva sam privatno. Aha. A to meni, onako, teško mi je to padalo, uvijek mi je teško to kad vidim da. Ali ok, to razumijem da je to tako. Tako i Miljenko imao predrasudu o meni i ja o njemu. Naravno sam znala ko je on je naravno znao ko sam ja. Nismo bili baš simpatični jedno drugom na prvu. Da. To su one filmske ljubavi. Ne, ali to nevjerojatno. Onda kad se dogodi ljubav, onda je to je. To, jel da? Ma hoću reći koliko su nevjerojatne te predrasude koje čovjek može mm-hmm. imati i koliko ti stvore blokadu. Mm-hmm. Ne vidiš jasno čovjeka, nego vidiš ono kroz nekakvu prizmu svog uvjerenja i mišljenja kakva mm-hmm. neka osoba je. Pogotovo kod javnih osoba. Pa da, vjerojatno smo oboje imali to mm-hmm. i nismo baš onako se sprijateljili. Sa svim drugim ljudima u društvu sam nekako kliknula, ali s njim baš, evo, nisam. Sve ostalo je u spomenaru, ali, u vašem. Ali Mirna, stvarno je činjenica da smo jedno drugom dali priliku tek kad smo uspjeli maknuti predrasude. Uh-huh. I onda smo shvatili da smo mi zapravo, da smo jako slični. Taj naš zajednički prijatelj znao govoriti da smo mi baš ono, slični senzibiliteti, slični karakteri. Meni je to bilo uvreda. Kako misliš, on je grozan, kako misliš da su slični? Uglavnom sad mi je jasno što je htio reći jer nas je privatno poznavao odvojeno, jel? Tako da mi je sad jasno, Miljenko je stvarno jedno ono, biće, sve i da mi nije životni partner, sve i da mi nije najveća ljubav mog života. Osobu sa takvim karakteristikama bi poželjala apsolutno za svog prijatelja. Da mi je, znači, prijatelj, sve karakteristike koje on ima i vrline kojima se ja divim, baš je poseban i baš sam sretna što je baš on moj. Čuli smo danas i koliko god smo mogli ovako staviti u naš spomenar tvojih lijepih pjesama. Je li nešto novo u planu i pripremaš li? Svi nekako, čim se pojaviš, odmah se komentiraju, Emilije, nije bilo dugo, uvijek nekako, a onda čim se pojaviš ovako izazoveš i pažnju, što samo znači i pokazuje da te publika opet želi tvoje pjesme i da nam si nekako tu prisutnija. Ja sam toliko zahvalna što imam najbolju diskografsku kuću na svijetu i onda oni meni dozvoljavaju da ja snimam single po single kad meni to bude ok. Tako da sam snimila sad novu pjesmu. Vrlo brzo će izaći van. Pjesma se zove Ostani s njom, tako da se nadam da će uskoro ugledati svjetlo dana i da će slušatelji čuti. I gledatelji. Sigurno ćemo te i dalje i pratiti i gledati. Hvala ti puno na ovom današnjem danu što si, evo, odvojila vrijeme za naš spomenar.
što si nas provela evo i svojim djetinjstvom, što si nas upoznala i sa pjevanjem, što si nas nekako i školovala danas. Evo, bar malo smo ovako doznali zanimljivih detalja o glazbi koje možda nismo ni znali, ali evo vidjeli smo da u stvari nekako uvijek sve počiva i kreće od srca i iz pravih osjećaja. Hvala ti puno što si evo danas došla ovdje. Hvala tebi što si me pozvala. Hvala ti na divnim pitanjima i sve si tako lijepo me vodila i navodila. I hvala ti što si mi dala priliku da se ja prisjetim svega toga i da to može izaći van iz mene na ovakav način. Emilija, hvala ti puno. Hvala tebi. Zamolit ću te samo evo jedan još tvoj autogram, u naš spomenar i jednu tvoju misao. Može. Mirno kod mirne, u ljubavi i s ljubavlju, Emilija. Hvala, Emilija. Iz srca. Hvala tebi.